تروج التحايا بجيد السماء كعقد بهين كثير النقاء. Kod nas muslimana je jedno čvrsto pravilo, a to je da kada nam se govori o našoj vjeri, da pitamo o dokazu. Šta je osnova toga? Drugim riječima pojednostavljeno, da kažemo je li to tvoje mišljenje, pretpostavka, ili je to znanje sa dokazima. I niko se ne bi smjeo na to uvrijediti. Imamo dva principa u potpunosti različita u pogledu vjere i ovoga svijeta. U vjerskim pitanjima, da bi nešto bilo dozvoljeno da se radi, da se nešto može raditi, da se kaže ovo je vjera, ovo je vjerski propis, mora postojati dozvola za to. Moraš imati dozvolu da bi nešto radio. Jer u osnovi u vjeri ti je zabranjeno sve raditi, samo ono što ti je odobreno da smiješ raditi. Drugim riječima, ne ima novoga nečega u vjeri da se može uspostavljati. Kad nekoga vidimo da nešto radi od vjerskih ibadeta, od vjerskih radnji, pitamo ga šta ti je dokaz da smiješ to raditi. Vidimo nekoga, napravili su dovište neko, pitamo šta vam je dokaz, a znamo šta može biti dokaz. Kur'an i sunnet i ono što je građeno na njima. Svakako da ni kijas ni ižma ne izlazi iz toga kruga, jer neće doći sa nečim suprotnim Kur'anu i sunnetu. Bilo šta da ljudi uradi od vjerskih propisa i kažu to je vjera, pitamo ih gdje vam je dokaz da se to smije raditi. Suprotno tome, u ovosvjetskim poslovima, u dunjalučkim poslovima, sve nam je dozvoljeno, osim onoga što je zabranjeno. Šta to znači? To znači da u ovim našim dunjalučkim poslovima, koji nisu čisto vjerske prirode, nisu vjerski ibadeti, vjerski obredi, u osnovi sve nam je dozvoljeno. I zato nećemo pitati gdje ti je dokaz da je to dozvoljeno. Da pijem vodu, to je dozvoljeno. I zato se ne pita šta je dokaz da smijem piti vodu, da smijem ješti jabuke, kruške i ostalo što je Allah dao. U osnovi sve je dozvoljeno. Samo su neke stvari od toga izuzete i zabranjene. Pa ćemo reći šta je dozvola da mogu piti vodu, dozvola je to što nije zabranjeno. Dobro, šta je dokaz da možemo napraviti dovište negdje? Kažemo ne može se napraviti dovište takvo kako se čini, a dokaz za to je što? To nije u vjeri propisano. Vidite te razlike. U vjerskim pitanjima ništa se ne smije učiniti ako nema svoje podloge, svoje osnove. Dakle, u osnovi sve je zabranjeno. Ne smiješ u vjeri jedan korak učiniti ako ne imaš osnove i dozvole da to radiš u vjeri. Jer je inače uspostavljanje nove vjere, uspostavljanje propisa. A ko uspostavlja propisa? To ne može ni Allahov poslanik, niti jedan melek, niko, samo Allah uzvišeni. I zato kaže u Kur'anu Kerimu uzvišeni Allah: Em lehum šuraka'u šera'u lehum mine dini ma lem je'dem bihi Allah. Imaju li oni božanstva koja im propisuju njihovu vjeru onakvom kakvu Allah propisao nije? Znači onaj ko propisuje vjeru postavlja sebe ne uzubila na mjesto gospodara ljudi, Boga ljudi. I zato su oni sveštenici i monasi u Kur'anu nazvani da su se proglašavali erbabe min dunila, božanstvima mimo Allaha.
Nisu oni rekli ljudima, klanjajte nam se. Postite u ime nas, koljite u ime nas i tako dalje. Ali šta su radili? Uzeli su pisati vjerske propise koje Allah nije objavio. I to je preuzeti ulogu neuzubila Allaha dželešanu među ljudima. A ista stvar je i sa zakonima. Ko uzme zakone mimo Allahovih zakona, da se po njima vlada. U najmanju ruku, ako čovjek ne može te zakone uspostaviti među ljudima, da se po njima sudi, bit će ubijeđen i mora biti ubijeđen u sebi, u svome srcu, da su to najbolji zakoni i da će se on truditi sa Allahovom pomoći, ako ikad može da ih uspostavi. A nevjernik je onaj koji kaže, pa ovi zakoni nama odgovaraju, koje su ljudi uspostavili. Oni su korisni kao i Allahovi zakoni. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, u vjerskim stvarima ništa se ne smije raditi osim sa dozvolom. A u ovim dunjalučkim stvarima sve je dozvoljeno osim malog broja zabranjenih stvari.